Ako se osjećate tužno, ovo će vam pomoći da zaista dubinski otpustite taj osjećaj i osjećate dubinski mir. Ako osjećate tu tugu koja je vjerovatno bila u vama duži vremenski period, kao da kuva u vama, to vam je kao da imate lonac vode koja ključa. Taj osjećaj je isti kao ta voda koja ključa. Sada ako imamo vodu koja ključa i ključa i ključa, šta prvo treba da uradimo? Prvo treba da obratimo pažnju na tu vodu koja ključa u kuhinji, znači odemo u kuhinju i sada se posvetimo svoju pažnju činjenici da ima lonac vode na šporetu koji ključa da bismo nešto sa njim uradili. Isto tako sa osjećanjima. Sedite sa sobom 5 minuta, zatvorite oči i obratite pažnju na taj osjećaj. Osjećam se tužno. Samo pustite sebe da obratite pažnju na taj osjećaj. Pustite taj osjećaj da dođe potpuno. Pustite svoju pažnju da potpuno bude na tom osjećaju bez da sebe kritikujete, da sada neke priče kačite, izmišljate. Samo sa svoju pažnju 100% usmerite na taj osjećaj tuge i pustite tu tugu da se izrazi. Sljedeće što uradite kada ste pored lonca ključale vode, poklopac podignete da ta para iššiklja napolje, isto tako i sa osjećanjima. Sada kada osjećate tu tugu, pustite je napolje. Pustite je napolje, možda krenu suze, to je potpuno ok, možda krenete da ridate, da plačete. Pustite je napolje. Pustite tugu da izađe napolje na koji god način želi da izađe napolje. Sljedeće što uradite, sada treba da isključite šporet, tu vatru ili struju koja utiče na to da voda ključa. Znači morate isključiti struju, isključiti vatru. Isto tako sa osjećanjima. Kada ste ih pustili napolje, sada šta je to što je tinjalo ispod i činilo da ta osjećanja ključaju? Nešto u dubini sebe ste sebi rekli, nešto verujete. Neka rečenica u vama je ta vatra koja je činila da voda ključa, da tuga ključa. Možda niko me ne voli, možda sam na ovom smetu, sama sam, možda nisam dovoljno dobra, možda ja neću uspeti. I sada zamislite da se tako osjeća dete koje ste vi bili i sada ga grlite, ljubite, šaljite mu ljubav, grlite ga i volite dok god se ne osjeti bolje.